Mađarska kao zemlja partner ovogodišnjeg sajma može u mnogo toga pomoći Bosni i Hercegovini. Forum se danas održao u dva dijela. Razgovaralo se o mogućnostima suradnje u području industrije, zaštite okoliša i u području poljoprivrede. Forum je odlična prilika za upoznavanje mađarskih tvrtki i aktivnostima u sferi vodnih usluga, ističe Damir Mrđan. Jer mislim da je to najinteresantnije za Bosnu i Hercegovinu cijelu tad, jer je to, da kažem, jedan od velikih zadataka, jedan od velikih poslova koji stoji pred nama, tako da su određene aktivnosti u sektoru vodnih usluga već krenule u federaciji u smislu donošenja nekih reformskih dokumenata i neke zakonske regulative, prvenstveno u ovom dijelu koji se tiče uspostavljanja jedinstvene metodologije za utvrđivanje najniže cijene vodnih usluga i donošenje plana programa reforme sektora vodnih usluga. Mrđan je dodao kako se nada kroz ove razgovore definirati načine moguće pomoći u osiguranju sredstava kako bi se pojedine investicije mogle realizirati. Sredstva koja su nama na raspolaganju su neznatna za rješavanje cjelokupnog problema u ovom dijelu. Radi se znači o neke dvije, tri direktive Evropske unije koje formalno traže, koje su i financijski najzahtjevnije uz samu direktivu o otpadu. Znači direktiva o urbanim otpadnim vodama, direktiva o vodi za piće i direktiva o upravljanju poplavnim rizicima. I gosti iz Mađarske zadovoljni su što vide na Mostarskom sajmu. Ističu kako su ponosni što su zemlja partner i da mogu surađivati i poboljšati odnose s Bosnom i Hercegovinom. Mađarska je velika ekonomija. Od velike nam je važnosti imati utjecaj na Zapadni Balkan. Upravo zbog toga ovaj sajam nam je vrlo važan i ponosni smo što smo pozvani biti ovdje kao zemlja partner. Trebali smo biti prije dvije godine zajedno na sajmu, ali nismo iz dobro znanih razloga. Ovdje imamo 24 mađarske tvrtke koje mogu pokazati brojne naše inovacije i proizvode koji mogu biti zanimljivi lokalnim tvrtkama kako bi još poboljšali našu suradnju. Kao zemlja partner, Mađarska nam mnogo toga može dati primjere koje trebamo slijediti. Na današnjem forumu uspostavili su se brojni kontakti kako suradnja Mađarske i BiH ne bi ostala samo na papiru, nego da se već do idućeg sajma brojni projekti i ostvare.